Hause. Ja, non è stato conto anche in YouTube, è stato non sa mica, non è vero, è stato non Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Pokoj vječni, daruj njima, Gospodine. Počivali u miru Božijem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, predraga braćo i sestre, u ovom času tuge i žalosti zbog smrti i oproštaja od vaših dragih pokojnika Frane,
Ante i Dragana, crkva vas prima želeći vas osnažiti riječima vjere i ujedno učiniti postojanom vašu nadu. Vjerujemo na ime Kristu koji je umro za nas, da bilo da živimo, bilo da umiremo, zajedno s njime živimo. Stoga ćemo u ovom slavlju svi zajedno za svoju braću zazivati našega spasitelja i međusobno se tješiti. Gospodine, želeći spasiti izgubljeno, nisi smatrao nedostojnim uzeti ljudski lik. Ponavljat ćemo, Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, koji po svojoj muci i uskrsnuću rasvjetljuješ tamu smrti i novi si život započeo, Gospodine, smiluj se. Gospodine, koji si po svome silosku nadpakao i po svome slavnom uzašašću učinio da i mi sjedimo s tobom na nebesima, Gospodine, smiluj se. Gospodine, koji si po svome vazmenom otajstvu ispunio sliku vazma otaca i koji si postavljen za zagovornika braće, Gospodine, smiluj se. Gospodine, koji si nas otkupio cijenom svoje krvi i oslobodio od staroga neprijatelja, Gospodine, smiluj se. Gospodine, koji si rekao da se po kupelji svetoga krštenja čovjek na novo rađa i da se po pokori svi grijesi opraštaju, Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Oče svemogući, naša vjera priznaje da je Sin Tvoj umro i uskrsnuo. Dopusti milostivo da se po tom otajstvu službenici Tvoji koji su u Kristu usnuli, po njemu i uskrsnuću raduju, po Kristu, Gospodinu našemu. Poslušajte, braćo, riječi Svetoga Evanđelja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova, da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma: Gospodine, ne znamo kamo odlaziš. Kako onda možemo put znati? Odgovori mu Isus: ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi Ocu osim po meni. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, kao vjernici izvršavamo dužnu službu sahranjivanja ljudskih tijela. S pouzdanjem se pomolimo Bogu, kojemu sve živi, da iskrisi tjelesa ove naše braće, što ih raspadljiva okopavamo, i zapovjedi im da se duša pridruži svetima i vjernima. Milosrdan im bio na sudu, od smrti otkupljeni, dugova oslobođeni, s ocem izmireni i nošeni na ramenima dobroga pastira, zasluže u pratnji vječnoga kralja uživati nepresušnu radost i društvo svetih. Vjerujem da otkupitelj moj živi i da ću u posljednji dan uskrsnuti iz zemlje i u tijelu svojem vidjet ću Boga, spasitelja svoga. Vidjet ću ga ja sam, a ne drugi, i moje će ga oči gledati i u tijelu svojemu vidjet ću njega. Sahranjena je ova nada moja u njedrima mojim i u tijelu svojem vidjet ću Boga, spasitelja svoga. U ruke Tvoje, blagi Oče, povjeravamo dušu svoje braće. Čvrsto se nadamo da će oni i sve koji u Kristu preminuše s Kristom uskrsnuti u posljednji dan. Zahvaljujemo Ti za sva dobročinstva kojima si za ovoga smrtnoga života obdario svoje službenike. Ona su nam bila znak Tvoje dobrote i blaženoga zajedništva svetih u Kristu. Zato, Gospodine,
milostivo poslušaj naše molitve, otvori slugama svojim rajska vrata, a nama što ostajemo daj da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu i tako zauvijek budemo s Tobom i s ovom svojom braćom po Kristu, Gospodinu našemu. Sada ćemo, draga braćo i sestre, blagosloviti grobove u koje će biti položena naša braća. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, Ti si tri dana počivao u grobu i tako posvetio grobove svih koji to vjeruju. Otada ova počivališta ljudskih tijela bude i nadu uskrsnuće. Podaj milostivo da službenici Tvoji u ovim grobovima počivaju snom mira do onoga dana kada ih Ti, koji si uskrsnuće i život, uskrisiš i obasjaš, te u sjaju Tvoga lica u nebu ugledaju svjetlost vječnu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. A sada pomolimo se za braću svoju, Gospodinu našemu Isusu Kristu, koji reče: ja sam uskrsnuće i život, tko u mene vjeruje, ako i umre, živjeće. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Ti koji si nad mrtvim Lazarom suze lio, dostoj se otrti i naše suze molimo te. Gospodine, sliši nas. Ti koji si mrtve budio na život, dostoj se braći našoj darovati život vječni, molimo te. Gospodine, sliši nas. Ti koji si raskajanom grešniku raj obećao, dostoji se uvesti u raj i ovu našu braću, molimo te. Gospodine, sliši nas. Da se dostojiš braću našu koji su oprani krsnom vodom i obilježeni svetim pomazanjem, pribrojiti među svete i izabrane, molimo te. Gospodine, sliši nas. Da se dostojiš braću našu nahranjene na svetoj gozbi tijela i krvi Tvoje, pripustiti k stolu svoga kraljevstva, molimo te. Da se dostojiš nas same koji tugujemo za svojom braćom, okrijepiti utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Iskaži, molimo te, Gospodine, milosrđe ovim svojim preminulim službenicima, da ne prime muka kao plaću za svoja djela, jer su željeli vršiti Tvoju volju. Ovdje ih je prava vjera vezala s mnoštvom vjernika, ondje neka ih Tvoje smilovanje pridruži anđeoskim zborovima i zajednici svetih po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Oče naš, si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam dana i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego i svega. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pokoj vječni darujem, Gospodine, počivali u miru Božje. Sada će iznijeti ljesove, staviti na ova mjesta, a onda slijedi himna. Možete malo lijevo desno. Thank you.
Thank you.
Molimo se. Spomeni se, Gospodine, slugu svojih, Frane, Dragana, Ante i Zorana, koji si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina, postanu dionicima i njegova uskrsnuća, kada On, Krist, iz zemlje uskrisi mrtve i ovo naše smrtno tijelo suobliči slavnome tijelu svome. Njih i sve druge naše pokojnike, koji u Tvojoj ljubavi prijeđaše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljestvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, kad otareš svaku suzu s naših očiju. Gledajući Tebe, Boga svoga, kakav jesi, bit ćemo zauvijek Tebi slični i Tebe bez kraja slaviti. Po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ, u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božjem počivale u miru. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Thank you.